Dođi unutra, va da vidiš kako živimo. Evo. Tu spava zapovjednik, ovdje spava njegov zamjenik. Ove su naše knjige. Normandijski mostovi, mostobran. Zračna bitka za Britaniju. Bitka za Moskvu. Bitka za Berlin. Pobjeda na Pacifiku. Tako da mi uvijek učimo o tome. Nije nikad dosta. Hrvatske obrambene snage. Dragovoljačke ekipe ustačke. Koji smo ustali. To je moja puška koja mi je do sada služila u cijelom ratu. Falovka koja je moja ljubav poslije Hrvatske. Ova je ubila toliko četnika da je teško opisati. I vrlo je precizna, mogu reći. I može reći i moj prijatelj koji se tamo smije, ali je istina. Evo. I on je uvijek sa mnom. I spava sa mnom u mom krevetu. Ko je bačica. Ferrari zbog svog profila politički nepodoban. I kampanja koja se vodi u javnosti, naravno od strane onih koji imaju monopol na medijima, dakle od strane vlasti, je usmjerena na to da se Ferrari prikaže kao državni neprijatelj broj jedan, kao izdajnici domovine. Ovdje je, na primjer, naslovna stranica posljednjeg broja. Nakon što nam je nametnut porez na promet, mi su reagirali, napravili porno na naslovnu stranicu, jer to je porez koji plaćaju samo pornografske revije. Naslovna će biti ministrica kulture, žena koja nam je ovaj porez nametnula i ona će biti na naslovnoj strani. Ovo nije ministrica, nego ovo. Nažalost. To je odluka kao i skoro svaka koju oni naprave, koju upere na nas, to je odluka bez presedana. Ovo je, kao što sam rekao, porez koji plaćaju samo pornografske novine. To je porez dovoljno velik da uništi mnogo profitabilnije novine od Ferrala. On je ogroman, ja ne znam točno, nisam pravnik, ali on je negdje između 30 i 50%, nema pojma. Toliki dobitak mi ne možemo imati ni u ludilu, tako da je to sasvim dovoljno da nas potpuno uništi. A donesen je pod jednim imbecilnim obrazloženjem da smo mi promijenili koncepciju, da smo mi postali od opozicijske pornografska novina. Mi tu nemamo izbora, to je nama biti ili ne biti. Mi ćemo ili taj porez plaćati i nakon 5 brojeva nestati, ili 2 broja, ili će nam ga oni ukinuti. Kakvi su bili vaši koraci nakon uvođenja? Pošto, kao što sam ti rekao, nije bilo pravnog lijeka, dakle mogućnosti, nije ostavljena mogućnost žalbe na tom dokumentu. Nama je jedino preostalo da napravimo jedno saopćenje za javnost i da ga pošaljemo na sve moguće adrese. Mi smo ga poslali svim novinama, medijima, ali isto tako i nekim organizacijama za zaštitu ljudskih prava, zaštitu sloboda štampe. Tako smo poslali, recimo, Hrvatskom helsinškom odboru za ljudska prava, poslali smo Reporterima bez granica i Svjetskom udruženju Međunarodnoj federaciji novinara. To je najveća novinarska organizacija na svijetu koja broji nekih 300.000 članova u, čini mi se, 84 države. Oni su i prvi reagirali i poslali su oštro pismo, oštar protest predsjedniku Tuđmanu i hrvatskoj vladi, kojim se tvrdi da je takav nametanje tog poreza jedan rigidan potez osvetoljubive vlasti, jedna osveta vlasti prema nezavisnim medijima i gdje traže da se taj porez odmah skine. Ova vlast zato uopće ne mari, tako da oni su mogli 10 priopćenja poslati, to Tuđman vjerojatno nije ni pročita, to je završilo u košu njegove sekretarice.
ako doista feral nestane, ukoliko ga doista uspiju ugasiti, ja mislim da će nama ostati jedino mijenjati profesiju. U Hrvatskoj perspektive neke nema. Raditi u drugim novinama, nema prostora za ono što sad mi imamo. Mi ne možemo ići nazad, možemo samo naprijed. Šta ja znam, možda ići u ribare, možda loviti ribu, možda, ne znam, nešto raditi. Ukoliko bi oni feral ugasili, ne znam da li u novinarstvu sad trenutno u Hrvatskoj postoji perspektiva. Do sada ne, jer osjećam da nisam tu potreban i osjećam da nisam za taj posao nadležan. Jer ja bih htio ići u fight, na ratištu. Tamo sam ja potreban. A šta ćeš u slučaju da se stvari riješi političkim putem? Da... Političkim? U slučaju da predsjednik Tuđman se dogovori. Ne vjerujem da će uspjeti, jer gospodin predsjednik misle sve najbolje za Hrvatsku. Jer moramo osloboditi naše teritorije, Hrvatske, prije onu jebenu, pardon za riječ, iako sam toliko grub, Krajinu i onda Baranju i Vukovar. I tamo uvijek ću biti na prvoj crti. Makar dezertirao od tuda, da idem na prvoj crti, da se borim za Hrvatsku do zadnje. I može me ubit ko hoće, ali mene će uvijek biti na prvoj crti.